Kada govorimo o religiji, kada govorimo o Bogu i odnosu živog bića s Bogom, taj odnos je vrlo protokoliziran, možemo tako reći. Čitajući sveti spis iz različitih religija, vidjet ćemo da je Bog velik, da je Bog svemoćan, da je Bog sveznajući i da mu se moramo pokoriti. Da moramo se poniziti pred Bogom, da ga moramo služiti s revnošću, poniznošću, krotkošću, zahvalnošću i moliti stalno za milost. To je odnos koji živo biće ima načelno u odnosu s Bogom. I iz svega ovog što smo do sad rekli, ovih zadnjih par poanti vezanih za odnos živog bića s Bogom, možemo zaključiti da takav odnos mora biti vrlo konvencionalan odnos. I vjerujem da nitko ne bi bio sretan da su mu odnosi u životu isključivo konvencionalni. Da su odnosi vrlo protokolizirani, da se točno zna kad šta kako. Vjerujem da nitko ne bi bio sretan živjeti takav život. Jer je za živu prirodno da demonstrira najveću razinu slobode, ljubavi, u odnosu prema Bogu i onda naravno prema drugim živim bićima. I ako je to prirodno za živo biće, onda je još prirodnije za Boga, jer smo mi stvoreni na sliku i priliku Boga. I iz toga Bog ne nalazi previše zadovoljstva u takvoj vrsti odnosa, gdje živo biće mu prilazi isključivost sa strahopoštovanjem i potrebom da na neki način dobije milost, zaštitu, sigurnost. I jedini način da priđemo Bogu na način, da to ne bude konvencionalno, jest da mu prilazimo sa potpunom ljubavlju i predanošću. Ljubav ili definicija ljubavi je možda najbolje objašnjena riječu nesebično, nesebično ili ne za mene. I u principu ljubav znači, ili ljubav iskazujemo kroz namjeru da pružimo zadovoljstvo osobi koju volimo. Ne da mi budemo zadovoljeni, već da pružimo zadovoljstvo. I to bi bila definicija ljubavi. I upravo takvu vrstu ljubavi imaju Krišni Bhakte u Vrindavanu. Intenzitet njihovih ljubavnih osjećaja je takav da Krišna postaje na neki način potpuno zarobljen tom ljubavlju do te mjere da on gubi vlastitu percepciju o sebi kao Bogu. I upravo zbog tih intenzivnih osjećaja koje stanovnici Vrindavana imaju prema Krišni, Krišna pristaje biti na neki način podređen, ne na neki način, nego na svaki način podređen ljubavi svojih bhakti. I majka Jašoda i njeni osjećaj ljubavi su toliko veliki da je Krišna zapravo pristao biti čak i uplašen pred njom, kako bi ta cijela drama bila vrlo autentična. Međutim, za polubogove je to bilo razočaravajuće. Upravo zbog toga što njihov pristup odnosu prema središnjoj božanskoj osobi je bilo konvencionalno, odnosno pristup strahopoštovanja, gdje Bog mora biti uvijek superioran kako bi mogao dati zaštitu. Jer ako Bog nije superioran, onda ne može dati zaštitu. Ačarje opisuju da se personificirani strah boji Krišne. Svi znamo što je strah. Barem u nekoj situaciji u životu smo doživjeli strah. Ako ne, u nekoj, možemo reći, barem kao djeca smo doživjeli strah. Ili ako ste imali neku prometnu nezgodu ili nešto tako. Ili ako se nešto nekoj vašoj bliskoj osobi događalo ružno. Osjećate, svi smo doživjeli iskustvo straha.
I to je vrlo ružno iskustvo. I u principu svako živo biće u ovom svijetu doživljava strah. Osim ako nije potpuno svjesno Krišna. Zato što strah je tat koji se čini s materijalnim tijelom. I u principu svako se boji. Zato se branimo. To je princip života. Jedine spanje, branje, razmnožavanje. I personificirani strah se boji Krišne. Međutim, ovdje Krišna pokazuje osjećaj straha prema svojoj majci. I ta situacija je razočaravajuća za polubogove. Međutim, za Vaišnave je to zapravo najdivniji trenutak. Ljepka kaže ekstaza. Najdivniji trenutak, zato što pokazuje koliko je Krišna divan, koliko je Bog divan i koliko je divna ta ljubav koja je dostupna kroz predano služenje u svjesnosti Krišne.